Everything you said, we already knew, more or less. Well, here's something that you didn't know. Two of those special atomic bombs haven't gone off. Zla i ja smo na raskrsnici, znači ne znamo da li ćemo ići ovim ili ovim putem. Nije bez zajebanci, idemo. Odaberte za nas. Izaberi jedan broj, sigurno ćeš pogriješiti. Ne onaj, hoćemo sad na Vrelo Bosni, hoćemo tam pak za vrat na Vrelo Bosni. Šta ćemo? A koliko tamo imamo mi mjesto? Imamo tamo nekih 20 minuta. Ozbiljno, što ima tamo onda? Ima ti izvor. Izvor isto? Izvor. Idem na izvor. Znači, sad ćemo popit proteinu ovdje, ja. Evo, Zla je jako od izvora. Najgore kad si neodlučan, pa ne znaš gdje ćeš. Gdje ćemo, Zla je? Ti reci. Imamo previše varijanti. Previše varijanti. Hajde, daj, imaš pet varijanti možda. Jel imaš pet varijanti? Imam. Vrelo Bosna. Vrelo. Dalje drugu. Dobrinja. Dobrinja, može. Dalje. Centar Safet Zajko. Centar. Kozija Čuprija. Kozija. Bože sam napisan, žeći. Onda. Čuprija sam trebao napisati umjesto Kozija. Onda. Kući kafić. Kući. Znači, no kafić, hajde, o kafić. To je to. Ok, Zla, ništa, onaj, prepuštamo to sa sudbinom, gledam sam zajedno. Kafić? A što vas kafić ispalo? Jesmo zalutali, Zlaja? Pa nismo. Nismo, ja moramo skrenuti na ovoj raskrsnici negdje ili sva ćemo. Lijepo je ovdje stvarno, baš onaj uživancija vidiš, ovdje se vide ove planine. Ovo je, brate, vlog gdje ja dajem ćukama da piju, znači. I Zla je fat što si rekao ćuko, onaj, cijenim to od tebe, stvarno. Jel' tako, mačko? Mačko i ćuko. Što će srat tu? Jel? Izgleda tako nekako, namjestio se. Napravili smo jedan umvijek. Umvijek smo napravili. To je UNDP.